jednostavno uradim ono što smo mi radili za ovo vrijeme. Ovo je naravno za gospođu Stelu i Selmu. Ostavit ću vam. Tako da pročitat ću jer ima puno. Pa. Teško je govoriti o sebi. Teško je dušu otvoriti svojim najbližim, a tek kako je teško to uraditi pred nepoznatim licima. Dođoše nam dvije dame i usmjeriše naše živote ka boljem i sretnijem življenju. Počele su radionice upoznavanja i rješavanja životnih izazova, odnosno prevazilaženju izazova koji stoje pred nama. Gospođa Stela i Selma razgovorom o empatiji, ljubavi, strpljenju i teškoćama koje se dešavaju u životu svih nas, postigle su velike uspjehe radeći upravo strpljivo s nama. I mi malo pomalo otvorismo svoje duše, iznesosmo svoje nadanja, strahove, životne nedače koje nas prati. I tako, mic po mic, stižu i rezultati pozitivnih pomaka u našim životima. Radići radionicu po radionicu, približile su nas jedne drugima. U školi se boj bije za znanje, a mi smo boj bile za povjerenje među ljudima. Hvala ovim divnim damama koje se pojaviše među nama i pokazaše nam put ka povjerenju, čovječnosti, ljudskosti, put na kojem se životni izazovi rješavaju iskrenim razgovorom i zdravom komunikacijom. Možda ću vam biti dosadno, ali...